Pokojoj kodaš, ona ti niša. Kako ide, Matija? Ona ti niša nije krila. Hoću da zapjevaš. Ostani tu. Tu je tvoj zapati. Ostani tu. Tu će sunce sjati. Ostani tu. Hoću glasati, čujem. Nijak. Ovdje ti sjedi na svoje. Možemo jednu zajedničku fotografiju još. Pa te ja dođe, molim. Stigao je. Sve je naša. Dobar je, dobar je. Vidiš majice kako ima. Hoćemo unutra sjesti možda. Hvala mi ješao to. Možete nam reći što vam je rekao gradonačelnik Bandić? Ja pozovite ljude na koncert. Te 49 godine pobjedio sam Splitu sa točkom Crnogore, a 75. godine sam pobjedio i Bjelovarsku Futaragu sa pjesmom Ostala uvijek ista, dobio sam 99 glasova i jedan je bio na zemlji. Sada kažem,